Da li može čovjek da zapusti kao džunup? Ako da, pojasnite nam kako onda sabah da klanja kao džunup. Da li može čovjek da zapusti kao džunup i ako je zapustio kao džunup, kako će klanjati saba? To su dvije stvari koje nisu vezane uzročno posljedičnom vezom. Znači nastupa zora, mi do tada možemo biti u džunup stanju, jedemo, pijemo, uči ezan. Ili nastupila je zora po vaktiji, znamo da je u četiri sata zora, mi smo zapostili, napili se vodi i zapostili. E sada imamo sat i 15 i minuta do izlaska sunca. Nakon toga ćemo otići okupat ćemo se i klanjamo saba prije izlaska sunca. Ako je čovjek u nekoj situaciji na putu gdje se ne može okupati, uzet ćete jemu. Ali, znači možemo zapostiti kao džunup. ali moramo se nakon što nastupi zora okupati ako imamo mogućnost pa klanjati saba ili ako smo negdje na putu ili nemamo vodi, tada ćemo uzeti uči temu, pa ćemo klanjati sa temom, ali nama sabah se mora klanjati, a mi čisti. Ili smo uzeli gusul, uzeli abdest, ili smo uzeli temu. Tako da, znači, ove dvije stvari nisu vezane uzročno posljedičnom vezom. Možemo zaposliti u džunup stanju, čovjek može imati intimni kontakt sa suprugom, ustati na sehur, jesti, piti, popiti kavu kada vidi da je stupila zora, zapostio je, nakon toga se okupa i nakon toga oklanja sabah namaz, znači tako je činio Allahu poslanik, ali se sram kao što potvrđuju i hadisi.